Moje temeljno ljudsko i političko načelo je kristalno jasno. Ono je socijalno i ono je demokratsko. Takva su i vaša načela. To načelo Milan Bandić nema. U ime takozvanog višeg interesa, a činilo se da je u tom trenutku jedini viši interes, zapravo vlast, zabili smo glavu u pijesak. Ali trebali smo već onda znati da vlast nikada nije, nikada neće biti opravdanje i alibi za odustajanje od naših ideala, od naših principa, od vlastitog identiteta. I tu smo, ponavljam i naglašavam, pali smo na ispitu na toj ljestvici civilizacijske vrijednosti. I to je to poglavlje. To je ta knjiga koju ostavimo sa strane. Zatvorimo tu knjigu kad već nismo ranije. Srećom, dobili smo priliku za popravni ispit. Ona je tu. Kako tu grešku možemo ispraviti? Možemo glavnom gradu naše prelijepe domovine, naše Hrvatske, našem Zagrebu, osigurati napokon pristojnu gradsku upravu, pristojnu gradsku skupštinu, gradonačelnika kojemu je cilj dobrobit svih građana i napredak grada. Kako ćemo to postići? Namjerno kažem mi, jer to nije posao za jednog čovjeka. To je posao za jaku, odgovornu, čvrstu, odlučnu grupu ljudi koju vidim tu ispred sebe, lijevo od sebe i desno od sebe. To je posao za sve nas. To ćemo ubrzo postići sa onom tihom, onom pristojnom i onom civiliziranom većinom građana grada Zagreba koje je prekipjelo zbog neorganiziranosti, zbog populizma najgore vrste, a za koji plaćaju najskuplji prirez u Hrvatskoj. To ćemo postići sa tom civiliziranom, tihom većinom koja poput nas osjeća da je naš grad došao do ruba financijskog katastrofe. Da gradska skupština nije preuzela odgovornost, problemi sa kojima se suočavaju i grad i holding bili bi nemjerljivo veći. U ovom mandatu, čuli ste, više nije bilo zamjena zemljišta ili neke druge imovine. Molim vas, sjetimo se našeg dragog Borisa koji je suvereno predsjedao skupštinom. Sjetimo se našeg dragog Borisa koji je suvereno predsjedao skupštinom grada Zagreba, a naš Bero jednako tako uspješno nastavio. U četvrtak je gradska skupština donijela izmjene i dopune GUP-a kao početak uvođenja reda u urbanizam, bolnu točku našeg grada. Važno je naravno spomenuti odluku o nadoknadi izračunu komunalnog doprinosa prilikom legalizacije, koji je naš prijedlog, nas, SDP-ovaca, koji smo izglasali u skupštini, koji je pravedan i koji svima onima koji su iz nužde gradili kuću, stan, a ne zbog ekstra profita, im je dopušteno da to legaliziraju za 0 kuna, 0 lipa. Jer su gradili i 60-ih, i 80-ih, i 90-ih. Svatko ima pravo na svoj dom. To je pravedna odluka i čestitam svima onima koji su to izglasali u gradskoj skupštini. Ali time nismo dozvolili da oni koji su
htjeli ekstra profit, koji su htjeli zarađivati, oni će morati platiti komunalni doprinos. Ispunjavajući svoju dužnost da Zagrebu vratimo dušu, uspjećemo, jer mnogi od nas se sjećaju Zagreba kao prestolnice kulture, kao pravog sveučilišnog grada, kao industrijskog grada, kao radničkog grada, kao grada u kojima su ljudi sa idejom dobivali svoje prilike. Pogodovanje kumovima u to vrijeme bili su rijetki. Pogodovanje kumovima bila je rijetka iznimka, a nije bilo pravilo ponašanja. Stoga, vratimo umove, a ne kumove.